Ja sam Leila Lutenberger-Marić, voditeljica sam istraživanja u Končar Digitalu, doktorica sam znanosti iz područja elektrotehnike i trenutno vodim cijeli tim istraživački koji radi zapravo na implementaciji europskih sufinanciranih projekata koji su jako ambiciozni, financirani su centraliziranim novcem iz Europske unije i ono što mi moramo konstantno pokazati da smo zapravo s inovacijama na vrhu i da znamo povezati te inovacije sa stvarnim svijetom. Inače, Končar Digital bavi se razvojem i integracijom digitalnih rješenja za kritičnu infrastrukturu. To je elektroenergetski sustav, to je plinski sustav, to su željeznice, to je nešto sve što nam je neophodno za život. Jer ona najviše utječe na komoditet ljudi, odnosno na nekakve osnovne uvjete življenja. Uvijek sam promatrala nekako uspješne žene koje su bile oko mene. Bilo da je to nekakva, recimo, profesorica matematike ili neka prijateljica ili prijatelji od roditelja. A isto tako moja mama je inženjer i ona mi je uvijek bila nekakva figura i uzor u smislu kad mi je bilo nešto teško iz matematike, onda mi ona uvijek to jako lijepo znala objasniti, razložiti na nekakve puno jednostavnije faktore, što je meni zapravo uvijek bio nekakav poriv da se i ja potrudim biti tako. I možda najveći izazov s kojim sam se ja osobno susrela i koji sam uspješno prešla preko toga je bila izrada mog doktorata. To naravno nije bilo jednostavno jer ja nikad nisam radila u nekakvoj akademskoj strukturi. Radila sam prvo u istraživačkom sektoru pa sam poslije radila u industriji, isto tako istraživački posao, ali kad vi imate nekakve dnevne zadatke, nekakve striktno jasne rokove i tako dalje, onda je vrlo teško, nekako to vam je nekakav paralelan život koji morate voditi i zapravo u trenutku kad sam ja uspjela taj svoj doktorat privela kraju, nekako sam bila više svjesna da ja to mogu i da zapravo nijedan problem više nije nepremostiv i koliko god bilo nešto kompleksno da se zapravo to da napraviti. Imaš iza sebe nešto što si napravio i onda si puno sigurniji u nekakvim budućim izazovima koje ima sve više i više. Digitalizacija je ključ za neki bolji napredak i bolje društvo u budućnosti. Ono što sigurno znamo je da za tu silnu digitalizaciju da nam zapravo treba električna energija i da nam treba sustav koji je bolji, koji je možda manje ranjivi i koje je fleksibilnosti u vidu nekakvih novih zahtjeva. Ja bi se svakako u budućnosti htjela baviti digitalizacijom elektroenergetskog sustava i digitalizacijom općenito. Tu ulazi i cijela ta kritična infrastruktura, znači izlazimo iz sektora elektroenergetike, prostora za inovacije ima puno i sigurno želim dalje predvoditi tih inovacijama, pogotovo ovdje na ovom području. Stereotipa zapravo ima puno. Ja koliko god mislim, svaki dan ima ih sve manje, ali zapravo ih ima. Evo, baš mi se jučer desilo, prijavljujemo jedan dosta veliki projekt i ja sam ta osoba koja je odgovorna zapravo za cijelu tu prijavu. I desilo mi se da me kolega pitao, ali di je tvoj kolega koji zna nešto više? Ja njemu govorim, ali ja sam ta s kojim možeš razgovarati. Ja sam dobila taj zadatak i ja ću ga napraviti. Ali mislim da se zapravo kompetencijama gradi autoritet. Što je više žena, što je više kompetentnih žena koji dokazuju svoj autoritet kompetencijama, to će nam svima i mladim curama koji se upuštaju u STEM područje biti puno lakše. Mislim da mi u Hrvatskoj imamo jako veliki potencijal, imamo jako dobre fakultete, imamo jako dobre stručnjake koje izlaze iz tih fakulteta. Dosta smo spretni i brzi i mislim da zapravo meni taj mentalitet jako odgovara i da se želim tu dalje
profilirati. Evo, trenutno sam i na MBA studiju u Sloveniji gdje zapravo radim sa jednim međunarodnim timom i uvijek je jako dobro imati i taj međunarodni pogled, odnosno vidjeti kako drugi rješavaju probleme, koji su možda njihove kulturološke razlike, kako pristupaju nekakvom problemu, ali mislim da mladi ljudi trebaju svakako otići negdje vani u nekom trenu, bilo za školovanje, bilo na konferencijama, educirati se, moraju dobiti tu širinu i onda ta znanja bi bilo jako lijepo kad bi ih prenijela tu za zapravo dobrobit svih nas. Želim biti zapravo bolji stručnjak, želim možda biti bolji menadžer, želim ostaviti nešto iza sebe, želim educirati ljude, želim dati nešto zajednici, a i ljudima koji će poslije jednog dana obavljati moj posao i biti i bolji od mene vjerojatno, ali taj efekt nekakvog, ajmo reći, ostavštine mi je dosta bitan. Nekad upišete neki fakultet pa onda shvatite nakon godinu dana da to nije možda za vas i to je sve ok, ali bitno je da probajte i uvijek morate gađati na više. Pa ako ne uspijete, prilagodit ćete se, možda budete uspješni u nečem drugom, ali cijeli svijet je ispred vas, samo se odvažite. Kad se čovjek trudi, kad je ustrajan, to sve dođe, imamo svi uspone i padove, ali zapravo se to sve nekako riješi, a mlađim djevojkama bi samo rekla da budu hrabre, da budu uporne i da postavljaju jako puno pitanja, jer će im zapravo odgovori na ta pitanja će ih oblikovati kao uspješne inženjerke. Budi odvažna, budi hrabra, reci da na bilo koju priliku koja ti se pruža, jer zašto ne, i rezultati će sigurno doći.